Temperature zraka bit će znatno niže, pa solju i sipinom zatrpani silosi napokon će se početi prazniti. Ove godišnje su negdje 60% manje utrošene, znači odnosu na prošlu godinu, tako isto i sa količina soli i kalcijevog klorida. Ušteda sigurno, ako se nastavi pogotovo ovako vrijeme kao što je do sad, makar ja mislim da ipak ćemo nešto osjetiti zime, trebali bi biti sigurno uštede u odnosu na prošlu godinu nekih 40-50%. Čutura ovaj posao radi već 35 godina. Ovako toplo vrijeme ne pamti. Prošlu godinu smo imali snijega, nevjerojatno, to znate i vi. Smo plesali stvarno. Ali još nisam vidio da je ovako topla zima, da nije bilo posla što se tiče snijega. Iako je u stanju pripravnosti od 15. studenog, zimska služba do sada je intervenirala 20 puta. No ne zbog snijega, već moguće poledice, a prošlog vikenda i zbog nanosa materijala na prometnice prilikom obilne kiše. Tako su djelatnici na kamione umjesto dasaka za snijeg montirali četke za čišćenje. U nedjelju smo imali problema, doli Sišćina, ovo ono i naprama Vranja, tunel Učka, smo micali kamenje veliko i tako dalje. Vode je bilo strašno. A toplom vremenu unatoč posla za ove radnike uvijek ima. Održavanja i, kako kažu, krpanja nikad dovoljno. Tu je još čišćenje šahtova i drugih oborinskih kanala. O snježnim problemima sada se mogu tek prisjećati. Bilo je raznih izljetanja i blokade u snijegu i tako dalje. Samo lani je bilo dosta toga. Recimo autobus je tamo kraj Grimalde ostao zatrpan u snijegu, pa smo ga izvlačili i tako. Očistili mu put najprije, onda ga vukli van. Pa bilo je i po metar, dva snijega, nanosi, da se nije moglo uopće prolaziti. Moguće snježne padaline ovdje s nestrpljenjem iščekuju. To je normalno za nas. Probijamo se naprijed koliko moramo i to je to. Bude li naporno? Bude dosta, jer dosta sati smo vani i noću i po danu i tako da nije lako. Mi se radujemo temu da zaslužimo kakvu kunicu već. Nadamo se da će na Nikolinom računu to biti vidljivo već na isplatnoj listi za siječanj. Živi bili pa vidjeli.